Dok većina malih samoboraca nesmetano vježba u novim i lijepim dvoranama za tjelesni odgoj, oni koji školu pohađaju u središtu grada ne mogu se pohvaliti tim luksuzom. Naime, zbog toga što je u veoma lošem stanju, stara dvorana je zatvorena, a učenici vježbaju na hodnicima i učionicama. Ipak, nakon dugogodišnjeg apeliranja roditelja, ima dobrih vijesti. Nekada učionica za glazbenu kulturu, danas prostorija za vježbanje. Doduše za aerobik ili preskakanje kozlića dovoljno je velika, no za igranje nogometa ili odbojke potpuno neadekvatna. Samobor je jedan od jačih gradova što se tiče školskog športskog saveza i organizacije natjecanja. A ja sad, pošto nemam dvoranu, mi ne možemo sudjelovati na natjecanjima jer ja svoju djecu ne mogu pripremiti za ta natjecanja jer nemamo osnovne uvjete. A stara dvorana u kojoj su djeca donedavno vježbala daleko je od toga da ispunjava osnovne uvjete. Krov prokišnjava, vlaga probija sa svih strana, sanitarni čvorovi su Ministarstvu zdravlja bili dovoljan razlog za hitno zatvaranje. Nova dvorana očito je nužna. Ja moram reći da praktički gotovo svake godine su se neka sredstva rezervirala. Reda veličine 4-5 milijuna kuna i onda su se krajem godine brisala iz proračuna. Znači mi smo svake godine dobivali obećanje biti će. Prema gradonačelnikovim riječima obećanje bi se trebalo ispuniti i to još ove godine, a već za 10-ak dana otvara se natječaj za izvođača radova. S obzirom na to da je više od 50-ak firmi već podiglo natječajnu dokumentaciju, čekamo puno ponuda, pa u skladu s time i nešto nižu cijenu, a dvorana će biti napravljena na mjestu postojeće dvorane. Dakle, ova dvorana se ruši i na istom mjestu se radi nova dvorana, dakako nešto veća, modernija, naravno i kvalitetnija nego je bilo dosadašnje. Očito će se naći 10 milijuna kuna za dvoranu, iako su porezne izmjene pogodile i grad Samobor i smanjile mu proračun za 10%. Opća